Tamo gdje svako isto razmišlja, tu niko mnogo ne razmišlja. Tišina je okean, govor je rijeka. Tišina je jezik Boga, sve drugo je slab prijevod. Ako si zbunjen i u poteškoćama, imaj strpljenja, jer strpljenje je ključ za sreću. Vi ste rukopis božanskog pisma, pogledajte unutar sebe, sve što želite, vi već jeste. Sretan je onaj ko ne nosi zavis kao saputnika. Svako je stvoren za neki posao, a želja za tim poslom je stavljena u svako srce. Riskiraj sve za ljubav, ako si pravo ljudsko biće. Onaj čiji intelekt nadjača njegovu žunju je viši od meleka, a onaj čija žunja nadjača intelekt je niži od životinje. Dobre je naravi onaj koji je strpljiv prema onima koji su loše naravi. Kogod daje poštovanje, dobija poštovanje. Tuga vas priprema za radost. Što god tuga odnosi iz vaših srca, daleko bolje stvari dolaze na to mjesto. Gdje god bili i što god radili, budite zaljubljeni. Zašto ste tako očarani ovim svijetom kad rudnik zlata leži u vama? Zaplešite usred borbe, plešite kao da ste savršeno slobodni. Cijeli dan razmišljam o tome, a noću to i govorim. Otkud sam došao i što bi trebao raditi? Nemam pojma. Moja je duša od negdje drugo, u to sam siguran i tamo namjeravam završiti. Jučer sam bio pametan pa sam htio promijeniti svijet, danas sam mudar pa mijenjam sebe. Samo iz srca možeš dotaknuti nebo. Ne mogu se sporazumiti oni koji govore istim jezikom, sporazumjeti se mogu samo oni koji dijele ista osjećanja. Strasti su poput vatri, a želja poput drva. Vatra se gasi kad ostane bez drva, a strasti kada im se ne ispune želje. Vidio sam mnogo ljudi koji nemaju odijela na sebi, ali i mnogo odijela u kojima nema ljudi. Ako jedna svijeća potpali drugu svijeću, neće izgubiti ništa od svoje svjetlosti. Ne uljepšavaj svoje tijelo, već svoje srce i dušu. Jer spoljašnost je ono u što gledaju stvorenja, a unutrašnjost ono u što gleda stvoritelj. Oholost je kod svakog ružna, ali je najružnija kada se nađe kod prosjaka. Ako nam je čaša mala, nemamo pravo kriviti more. Nemoj žudjeti za životom drugih ljudi, jer ima puno ljudi koji za tvojim životom žudi. Prekomjerna posjeta uznemirava, a nedovoljno prijateljstva uništava. Zmija te može samo lišiti života, a loš prijatelj te može otjerati u pakao. Drži svoju kuću čistom kao da će ti svakog časa gosti doći, a drži svoje srce čistim kao da će ti svakog časa smrt doći. Svakog trenutka, sa svakim novim dahom, trebamo se stalno iznova obnavljati. Postoji samo jedan način da se rodimo za novi život, umrijeti prije smrti. Ti nisi kap u moru, ti si cijeli okean u kapi. Povisi svoje riječi, a ne svoj glas. Kiša je ta koja rađa cvijeće, a ne grmljavina. To je tvoj put i samo tvoj. Drugi mogu hodati njime s tobom, ali niko ne može hodati za tebe. Budite bez brige, razmislite ko je stvorio misao. Ljubav je most između tebe i svega.
Jedina trajna ljepota je ljepota srca. Sva vaša anksioznost je zbog vaše želje za harmoniju. Tražite nesklad i naći ćete mir. Svako ko nešto iskreno i dosljedno traži sa obe ruke, naći će to. Ono što je posađeno u duši svakog čovjeka će niknuti. Budi pun tuge da postaneš brdo radosti. Plači da se možeš smijati. Gdje god da stojiš, budi duša tog mjesta.